Kad kažem rast, mislim također i na novi budžet, proračun Evropske unije u razdoblju od 2014. do 2020. U taj budžet će vjerojatno odlučiti o budućnosti Evropske unije za narednih 10 godina. Mi držimo da bi solidarnost trebala ostati osnovni princip tog budžeta. Dakle, da bi trebala biti neki temelj kad se taj budžet bude pravio. Dakle, sljedeći prioritet je sigurnost također u nekoliko dimenzija. Dakle, u političkoj dimenziji, institucionalnoj, dakle, sigurnost institucija, pojedinih institucija Europske unije, to je također sigurnost građana, to je sigurnost u pogledu energetske opskrbe, snabdjevanja energentima, to je sigurnost i što se tiče građanskih prava i prava također i za slobodno kretanje. Kao što znate, sloboda kretanja je jedan od osnovnih principa Europske unije. Držimo da je potrebna solidarnost svih članica u pogledu slobode kretanja ljudi, a Poljska namjerava da energično podupire Frontex, to je jedna agencija koja ima svoje sjedište u Varšavi, a koja se upravo bavi problemima zaštite vanjskih granica Europske unije, problemom migracije i sličnim problemima. Tim više što smo mi unutar Europske unije, a naročito zemlje sa juga, Italija, Francuska, Malta, suočene sa nevjerojatnom i jedinstvenom emigrantskom krizom i velikim pritiskom zbog zbivanja u Sjevernoj Africi. Što se tiče, znači, u tom prioritetu, ja bih također i svrstao i sigurnost što se tiče opskrbe hranom. To je donekle pitanje zajedničke agrarne politike. Europska unija treba da razvija zajedničku agrarnu politiku na principu prihvatljivog kompromisa. Politika zahtjeva svoju reformu, a ta reforma mora biti bazirana na jednom racionalnom kompromisu. I last but not least, vjerujem da je to možda najzanimljivije za publiku, za građane, slušatelje, čitaoce i vaših medija, to je otvorenost. Dakle, Poljska drži da je otvoreni karakter Unije zapravo to što privlači i što će privlačiti i druge neke naše partnere i susjedstva iz drugih zemalja prema Europskoj uniji, a otvoreni karakter Unije treba održati i unutar granica Europe. Naša je namjera da Hrvatska, Turska, Island, Srbija, pa i Bosna i Hercegovina obilježe značajan napredak shodno trenutku u kojem se nalaze i shodno trenutnim relacijama sa Europskom unijom, dakle da obilježe značajan napredak u odnosima sa Europskom unijom. Očekujemo da će Hrvatska otpočeti, dakle da će Hrvatska krenuti sa procedurom učlanjivanja. Očekujemo napredak u pregovorima sa Turskom, sa Islandom, sa Srbijom, a očekujemo da će dobiti kandidatski status. Što se Bosne i Hercegovine tiče, otvoren sam na neka ostala posebna pitanja u vezi toga. I na kraju, ali to je isto, mislim, veoma je važno za Poljsku, to je politika susjedstva Europske unije. Poljska će voditi računa o jednom racionalnoj ravnoteži, o balansu između južne i istočne politike susjedstva. Mi kao susjed Ukrajine želimo da Ukrajina dobije status pridružene zemlje, međutim, otvoreni smo i na argumente i ne bi voljeli da izgubimo senzibilitet što se tiče zbivanja na južnom susjedstvu, dakle oko južnih, onome što se zbiva na Mediteranu zapravo. To je najkraće rečeno ono što se može ovako prikazati prioriteti poljskog
predsjedavanja Vijećem Europske unije, ja sam otvoren na sva pitanja. Gledajte, otvorena pitanja su dva glavna otvorena pitanja. To je vlada, ne postoji vijeće ministara 9 mjeseci nakon demokratskih izbora u Bosni i Hercegovini. Mi još uvijek nemamo partnera sa kojim bi mogli da počnemo pregovore o integraciji Bosne i Hercegovine. I drugo je pitanje usklađivanja Ustava Bosne i Hercegovine sa presudom suda iz Strasbura, što je veoma značajno jer nijedna zemlja koja nema ustav potpuno kompatibilan sa evropskim zakonodavstvom ne može ni misliti o integraciji sa euroatlantskim institucijama. To je za početak. Što se tiče ostalih uvjeta, ja bih vas uputio na izvješće Evropske komisije iz novembra prošle godine, u kojem su točno navedeni uvjeti za dalje unapređivanje odnosa između Bosne i Hercegovine i Europske unije.